Dobar dan ekipa, znači ovako, idemo novi trening, znači pročitat ću, imamo 7 vježbi, znači prva je sunožni skokovi sa vrtnjom rukama naprijed-nazad, to radimo 30 sekundi, druga vježba je 10 čučnjeva, treća vježba je 15 klekova, četvrta vježba je znači 3 puta 20 trbušnjaka, 20 puta imamo nisko podizanje nogu, 20 puta visoko, 20 puta male sklopke. Zatim imamo petu vježbu obrnuti sklek, 10 ponavljanja, šesta vježba 20 ležnjaka, podizanje gornjeg dijela tijela i sedma vježba izdržaj u streamline poziciji 30 sekundi. Pa krenimo, znači prva vježba. Znači sunožni skokovi sa rukama prema naprijed. Pa prema nazad. Tako, kad smo to napravili, idemo znači 10 čučnjeva, pazimo znači ravno leđa, su ravno leđa, evo ga, znači idemo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sad kad smo napravili čučnjeve, idemo na sklekove, znači idemo 15 klekova, tako, kad smo završili sklekove, idemo znači na trbušnjake, znači 20 je nisko podizanje, 20 visko, i 20 su male sklopke. Pa visoko. Pazimo da se ne klackamo. Zatim ima, znači da idemo sad 20 ponavljanja male sklopke. Dobro. Nakon što smo napravili trbušnjake, idemo znači 10 ponavljanja, obrnuti sklek. Nakon što smo napravili obrnuti sklek, sada imamo 20 ležnjaka, znači podižemo samo gornji dio tijela. I zadnja vježba je pozicija streamline-a koju radimo 30 sekundi, dobro? Nakon što smo to završili, pravili smo prvi set, znači polarni i grizni, znači treba napraviti 3 do 4 puta. Vidimo se do sljedećeg treninga.